Vi morate znati da smo mi 90. godine prisegli na dva pluralizma. Jedan je višestranačje i slobodni izbori, a drugi je gospodarski i slobodno tržište i privatna imovina. I sve to s privatnog vlasništva. Jedino što sam mogao kroz ovih 20 godina je apelirati na ljude i ponuditi na 80% sredstava da obnove svoje pročelje i krovišta. Od 4000 prijavljenih prijavilo se 383. Ništa drugo nisam mogao. To je što sam ja mogao. Znači, grad će obnoviti svoju imovinu koja je uništena u Donjem i Gornjem gradu. Kada je riječ o kulturnim ili inim institucijama, sukladno zakonu postojećem, pa i o zakonu o zaštiti donjogradskih i gornjogradskih blokova i pojedinačnih objekata. Država će obnoviti svoje institucije, a ljudi, vlasnici svojih nekretnina, svoje nekretnine, sukladno zakonu. Bez izmjene zakonskog okvira grad ne može obnavljati privatnu imovinu. Ljudi će to morati nadomjestiti ili po postojećem zakonu, ili iz osiguranja ako su osigurali nekretninu, ili do 5% od grada i države ukoliko je oštećen objekt preko 60%. To je puna istina, nema druge istine. Ovo je proces koji će trajati između 8 i 10 godina. A razlog zašto se to dogodilo je neulaganje i neodržavanje vlastite imovine. To je glavni razlog. Potres koji se dogodio prije 140 godina možda će se dogoditi ponovo za 140 godina. Za ozbiljne ljude dovoljno. Privatna imovina, sve to s privatnog vlasništva je svaka zgrada u Donjem i Gornjem gradu. Svaki blok je zaštićen i poneke zgrade ili stambeni objekti ili institucije pojedinačno zaštićeni objekti kulture. Ljudi nisu ulagali u svoju imovinu. Oni koji su ulagali su ostali u redu. Oni koji nisu ulagali nisu u redu. I to je činjenica. Pomoćemo koliko budemo mogli. Ja razmišljam već sada što možemo, malo imamo slobodnih gradskih stanova. Smjestiti ljude iz Cvjetnog doma za mjesec, 2 dana, jer ljudi neće moći u Cvjetnom naselju biti dugo. Ja razmišljam 3 mjeseca ili 6 mjeseci unaprijed. Razmišljam o tome kako u Podbrežju izgraditi 300 do 600 stanova za 1,5 dana i pomoći nesretnim ljudima koji su na socijalnom minimumu, koji neće moći to napraviti. To je suština. Ovo što je rekao predsjednik vlade, apsolutno se slažem. Ja ne znam kolika je šteta. Ja bih volio da nam neko kaže to, ko će. Pa mi treba će nam 3 do 6 mjeseci da snimemo stanje i shvatimo s razmjere te štete i kvantifikaciju i kvalifikaciju. Ogromna su to sredstva. Ali zajedno moramo biti i pomoći tim ljudima koliko možemo. To je jedino što mogu reći.